trojka i stranke okupljene oko trojke pokazale su zaista da imamo većinu. Sinoć je bio sastanak 16 vijećnika koji su potpisali i podnijeli zahtjev za nastavak ove sjednice. Danas smo pokazali da ipak postoji volja da se izabere gospodin Bogić Bogićević. Dodatna dva glasa su bila prilikom glasanja za predsjedavajuće, a za dopredsjedavajuće imali smo 20 i 21 glas. Meni je zaista drago da su kolege, iako je bilo najavljeno da neće prisustvovati ovoj sjednici iz opozicije kako ne bi bilo kvoruma općinskog i nacionalnog, da su ipak došli na sjednici i pokazali smo ipak da postoji određeno dostojanstvo grada Sarajeva. I na koncu izbor gradonačelnika gospodina Bogićevića pokazao je to, jednoglasna odluka svih prisutnih vijećnika. Iskreno se nadam da će nastavak konstituirajuće sjednice, na kojoj je naredni korak da gospodin Bogićević po poslovniku i statutu gradskog vijeća prihvati svoj mandat, da će se održati početkom već naredne sjednice, gdje ćemo imenovati i dogradonačelnike gospodina Bašića i gospođu Margetić. Postoje ozbiljne indicije da će gospodin Bogićević prihvatiti. Ovo se danas desilo previše brzo, nije se moglo iskoordinisati sa gospodinom Bogićevićem, tako da smo ispred predsjednika političkih subjekata iz kojih dolaze stranke većine zamoljeni da odluku, odnosno prihvatanje gospodina Bogićevića prolongiramo za koji dan. Ja se nadam da će to biti već početak iduće sedmice.